Poštovani gledatelji, radi boljeg plasmana na tržištu i radi ozbiljnosti svake proizvodnje, dobro je zaštititi svoje proizvode. U ovoj emisiji govorit ćemo o zaštiti izvornosti, zaštiti zemljopisnog podrijetla i zaštiti tradicionalnog ugleda. Mi ćemo se baviti tim zaštitama na jedan jednostavniji način za vas, poštovani gledatelji, a naravno naši stručnjaci koji su specijalizirani za te zaštite znaju puno više o tomu. Slijedi priča o zaštiti proizvoda. Kako biti drugačiji, originalan, postići kvalitetu i osvojiti tržište bez uvoza, a pritom biti konkurentan? To se mnogi pitaju, pa i viški proizvođač Velimir Mratinić, koji je postigao prepoznatljivost sa autohtonim viškim hibom. Prodaje ga u delikatesnim dućanima, zračnim lukama, a nedavno je dobio dozvolu korištenja eko oznake. On je tijekom rada i sam sazrijevao kao proizvođač, najprije pokrenuvši dobivanje zaštite zemljopisnog podrijetla, jer u Dalmaciji nije bilo sirovine smokve koja se u prethodnom razdoblju prestala uzgajati. No kako je prije 5 godina zasadio smokve na 1 hektar koje su došle na rod, stekao je uvjete za pokretanje dobivanja zaštite izvornosti proizvoda, koja je po njemu sveobuhvatnija, pa namjerava podignuti još 3 hektara. Krećemo u zaštitu, to naravno da ovisi o sirovini, ne samo o smokvama, nego i o drugim sastojcima koji idu u taj smokvenjak. Tako da, evo, sad smo zapravo na jednom novom početku. Ićemo prema tome da viški hib bude zapravo nacionalna slastica zaštićena, kao što su to drugi neki proizvodi tradicionalni, istarski pršut i tako dalje. Osnivamo udrugu proizvođača viškog hiba, tražimo dokaze o starosti proizvodnje. Naime, ta zakonska regulativa je dosta složena, usklađena je sa regulativom Europske unije i njihovim zaštitama. Dakle, ta zaštita kad se napravi, a potrajat će vjerojatno 1 do 2, će zapravo biti u okviru cijele Europske unije. To nije zaštita mene kao proizvođača, nego to je zaštita proizvoda i proizvodnje na našem otoku. To znači da će se s tim otvoriti jedno ekskluzivno pravo da Višani proizvode taj proizvod i niko drugi. To njima pravo i zapravo i pripada, ali će na ovaj način biti ozakonjeno. Danas su u trendu zaštite proizvoda, ali ih nema puno jer neki proizvođači su limitirani zbog sirovine i drugih problema. Stoga valja pojasniti da se sadašnja regulativa za autohtone proizvode razlikuje počevši od oznake izvornosti, zatim oznake zemljopisnog podrijetla i oznake tradicionalnog ugleda, iako imaju dodirne točke. Oznaka izvornosti određuje da kvaliteta i svojstva proizvoda isključivo proizlaze iz te sredine i da se tamo događa proizvodnja, uključujući naravno i sirovinu. U tu kategoriju spadaju istarski pršut, varaždinsko zelje, ogulinski kupus i ekstra djevičansko maslinovo ulje Cres. Oznaka zemljopisnog podrijetla proizvoda propisuje važnost tog zemljopisnog podrijetla proizvodnje, ali ona ne mora imati svoju sirovinu, slučaj dalmatinskog pršuta. Kad smo zaštitili ovaj dalmatinski pršut, nadamo se da će to ići svojim tijekom naprijed. Istina da neće biti muke i problema, hoće to, niko i ne pretpostavlja da će biti vrlo lako i jednostavno. Nakon 7 godina mukotrpnog rada i usuglašavanja i problema i promašaja, evo prvu zaštitu smo već napravili, znači udrili smo ulazne pečete na pršute, istina zemljopisno porijeklo, ali drugačije nismo ni mogli. Jer koliko znamo, drugu zaštitu nismo mogli napraviti jer u Dalmaciji svinja više nema, tako da smo osuđeni ili na uvoz ili na Slavoniju. A ta stavka oko sirovine, kako je ona uređena? Svak se snalazi na svoj način, a sad smo istina krenuli nešto u organizaciji naše udruge, probat ćemo nešto raditi da nabavljamo veće količine. U tu kategoriju zemljopisnog podrijetla spadaju spomenuti dalmatinski i drniški pršut, lički krumpir, virovitička paprika, meso zagorskog purana, baranski kulen i poljički soparnik.
Treća oznaka tradicionalnog ugleda proizlazi iz tradicionalnog postupka, sirovine i zemljopisnog područja. Stoga je Velimir s početka priče na dobrom, ali zahtjevnom putu. Na koncu se odlučivši, kako je rekao, za dobivanje zaštite izvornosti Viškog hiba, čiju proizvodnju nam je kratko i predstavio. Pa evo, ovo je Viški hib, tradicionalna naša slastica od smokava, sušenih, s aromatičnim biljem i s travaricom. Obavezno se ruke moče u travaricu, da ga se zagladi i da mu se dodaje aroma. A prethodno? Hib se, dakle, smokve se prvo samelju, dodaje se aromatično bilje i rakija travarica, to je finalna faza, on se sad ovako formira, onda se suši na suncu, mi ga sušimo u sušari. I onda nakon sušenja ide na dozrijevanje, on se zajedno pakira sa suhim lišćem lovora i ružmarina i tako dozrijeva par mjeseci i onda on poprimi arome, a inače ga oni štite od nametnika i daju mu posebnu draž koja je prepoznatljiva i koja mu daje tu posebnost. Drugi smokvenjaci koji su se radili, koji se neki rade po Mediteranu su sasvim drugčijeg okusa, drugčije arome i ustanovili smo zapravo, čak i Španjolci su nam to priznali, oni koji imaju tih smokvenjaka, da je ovo zaista nešto posebno. Osim smokava, ukratko koji su sve sastojci? Ide aromatično bilje, koromać, kako sam već rekao, dakle u suhom lišću lovora i ružmarina, i travarica, a to je sad u travaricu, to je sad specijalitet od kuće do kuće, kako ko radi i u tome je taj. Naravno, najvažnija je kvaliteta smokve. To je sorta zamorčica, to je najčešća sorta u Srednjoj Dalmaciji, to je sorta za sušenje, to je ova domaća naša. Hoćete li zasaditi možda i Petrovaču? Pa ićemo, kad već imamo nasad smokava, ićemo i za ovu svježu smoku koja će se konzumirati u sezoni, da popunimo i taj dio. Kažu da je smokva bila vrlo važna u prehrani rimskih vojnika, vezano za energiju. Pa ne samo rimskih, nego i od starijih vremena je smokva vrlo bitna hraniteljica Mediterana. Pa tako i do danas. Ona je bila zapravo i zanemarena do otrag nekih 10 godina, ne samo kod nas, nego i u Europi, ali dobija i na važnosti i na cijeni, sve više se proizvoda pojavljuje, ali evo mi idemo sa jednim tradicionalnim proizvodom i zato idemo na zaštitu. Želimo da ovaj proizvod dobije zaštitu izvornosti i da se prakticiraju i druge spomenute zaštite, jer se time borimo protiv uvoza, loše kakvoće, a pogoni se ne sele u druge zemlje. U našim emisijama bavimo se naravno gospodarskim ribarima i malim ribarima. Ovaj put donosimo frišku, da tako kažemo, obavijest o pravilnicima za mali ribolov. Evo, to su ribari čekali, pa vam mi najprije, dakle kao što sam rekla, donosimo obavijest baš onako kako je napisalo resorno ministarstvo i objavilo u Narodnim novinama, a nakon toga prisjetit ćemo se izjava nekih malih ribara koje smo zabilježili nedavno u našoj ranijoj emisiji. Ministarstvo poljoprivrede objavilo je u Narodnim novinama 2 podzakonska propisa koji se odnose na takozvane male ribare, ovlaštenika odobrenja za mali ribolov. Prvi je pravilnik o kriterijima za obavljanje malog ribolova u 2014. godini. Ovim pravilnikom je dano svim ovlaštenicima odobrenja za mali ribolov koji su posjednici potvrde o pravu na obavljanje malog ribolova bez obveze plaćanja naknade za 2013. godinu, odnosno potvrda o uplaćenoj naknadi za obavljanje malog ribolova za 2013. godinu do kraja 2014. godine, s tim da se potvrde u 2014. godini neće izdavati.
Mali ribari s prebivalištem na otocima i poluotoku Pelješcu će kod obavljanja ribolova morati u sebe imati odobrenje i potvrdu iz 2013. godine, a svi ostali će pored ta dva dokumenta u sebe morati imati i dokaz o plaćenoj naknadi za obavljanje malog ribolova u državni proračun. Njezina visina je ovisna o statusu ovlaštenika. 1000 kuna po osobi u dobi do 60 godina, 500 kuna za umirovljenike i osobe starije od 60 godina ili 150 kuna za hrvatske vojne invalide. Drugi pravilnik o malom obalnom ribolovu je radi usklađivanja s odredbama novog zakona o morskom ribarstvu Narodne novine 81/2013 i njime se stavlja van snage pravilnik o malom obalnom ribolovu Narodne novine 59 iz 2011. Novim zakonom o morskom ribarstvu izmijenjen je naziv dokumenta, temeljem kojeg se obavlja mali obalni ribolov. Prije je bilo odobrenje, a sada povlastica. Pravilnikom je određeno da će do sada izdana odobrenja biti zamijenjena po službenoj dužnosti povlasticama. Nadalje, određeno je da svi vlasnici važećih odobrenja za mali ribolov sa navršenih 60 godina života, a koji su podnijeli zahtjev za izdavanje povlastice za mali obalni ribolov, mogu nastaviti obavljati mali ribolov do rješenja zahtjeva temeljem važećeg odobrenja i potvrde o podnesenom zahtjevu. U ostalim odredbama pravilnik se nije mijenjao, osim što je radi izjednačavanja uvjeta u ribolovu sa športskim i rekreacijskim ribolovom pomaknut datum od kojeg je dozvoljeno korištenje umjetne rasvjete u ribolovu glavonožaca sa 1. studenog na 1. listopada. Za izdavanje rješenja o povlastici za mali obalni ribolov uz zahtjev je potrebno platiti upravne pristojbe u iznosu od 20 kuna pri podnošenju zahtjeva i 100 kuna za izdavanje rješenja o povlastici. Prisjetimo se što su nedavno izjavili mali ribari o tradiciji i važnosti malog ribolova. Kad zaželim hvatiti 2 kila ribe pođem i to mi više rekreativno djeluje nego neku korist da ću imati. I tradicija, a s druge strane, ako dođe do ove zabrane, onda ću postati trut, jer neću se kretati. A ovo me obavezuje da se ujutro dignem, večer idem bacim mrižu i tako da kondiciono. Penzioneri za mali ribolov plaćaju 500 kuna na godinu dana, to nije problem. Ima li još neki korištenja? A inače, ima pomorsko dobro, ali to je za čamac svojih 70 kuna. Tako da nisu neka davanja, pa ako treba davanja i više. Što mislite, hoće li biti puno vike ni za što, puno vike s razlogom, što će biti u praksi? Pa bit će sigurno dosta vike, a i onda znate što će biti. Ljudi će upotrebljavati pojedini. Nezakonito će bacati, pa neka i kazne, jer tradicija je jedno, a manje nego korist. A za mali ribolov, što se tiče malog ribolova, nema tu velikog izlova. Jedna koča više jednog dana uništi ili uvati ribe nego svi mali ribari na ovom području. A mali ribolov ne može uništiti ribarstvo. I ove mriže migavice, to je. Je li vi živite samo od toga, imate li malo jer se bavite turizmom? A ne bavim se turizmom. Imamo malo ribarstvo, ali u penziji sam, penzija je previše mala. 2-3 kila ribe za se i za prijatelje i tako jedno s drugim bi. Iako se ne smije prodavati, ali jedno s drugim se oni. Nekomu daš 2 kila ribe, on tebi nešto napravi drugo i tako. Može se živjeti, jel tako? Pa može, ovo je vaš brod. Male ljude, ovo je bio jedini izvor života i spas. Ja bih volio da ljudi svi vataju i da imaju pravo. A ništa nisu propastili, sve je se to moglo živjeti pomalo sa tim. Da. A ovako će ljudi umest, jer ako kazne ga... Mladi će zaboraviti. A mladi će zaboraviti već, mladi misle na drugu stvar. A zatvorili su ovo, ale, nema ništa. A vidiš kako je? Da. Nemaš ti ni brodom proći. A, turizam, kad budemo sadili. Bez rada, veliko. Ali trebamo saditi u polje, ali neće niko kupuje. Jer nemamo di prodati. Jer ako prodamo smokve, moramo čekati 3-4 mjeseca pineze dok dobije. Tako je krešilo duplo. A onda naopako. Bože moj, svaki dan to gore. Ja ne mogu spavati ako nisam išao na moru.
To je ta tradicija. Pa ne, jednostavno, fali mi ništa, niti mogu spavati, niti ništa. Dižem se, ja se ustanem u 5 uri, a nisu mi mriže u moru. Jednako se ustane. Ovako niko ne ide od mladi na more. Evo u Marini ovdje, dvopunski ribari, ja mislim da danas nema sve skupa, to ja znam, ne znam, možda se varam, ali ko ima papire, ko nema, nisam nikakvi da provjeravam za to. A ja mi da nema priko 7-8 dozvola. Evo izjave jednog predstavnika gospodarskih ribara. Mislim da je Hrvatska pogriješila u zadnjih 10 godina što se tiče tog malog ribolova, iako su oni na neki način bili konkurencija gospodarskom ribolovu, ali ipak je to način življenja na našim otocima i priobalju i to je trebalo na svaki mogući način zaštititi. Nismo ispregovarali u poglavlju 13 kako treba, mislim da se moglo i drugačije, da je recimo moglo se napraviti nekakvu, prebaciti njih zapravo jednu vrstu gospodarskog ribolova, da plaćaju ili neki paušal ili na neki način nastave svoju djelatnost sa ovim ograničenim alatima koji imaju, koji zapravo nisu opasnost. Ono što je važno kod rezidbe maslina je zapravo zajedničko kod rezidbe svih voćaka, jer zapravo maslina je voćka. Treba reći neke aspekte, dakle, koji su obrađeni u ovom DVD-u. On je predugačak, ali šta bi to moglo stati u 4-5 minuta, a da se ovo naglasi, a da bi ipak čovjek došao do neke novih spoznaja. Rezidbe voćaka, odnosno maslina, obavljaju se svake godine. Može se neka godina preskočiti, ali kad se voćka reže ili maslina, s nje se skida od 20 do 60% skeleta, 20 do 60% grana i prošlogodišnje i starije vegetacije. To će nekome ispadati to preveliko. Ne, nije to puno. Ima jedna stvar kod rezidbe maslina kod koje ljudi prave misteriju, a misterij nije. Naime, promiče se nešto kroz zrak koje su to rodne grane kod masline, a koje nisu. To je jedno pitanje koje je možda znanstvenog karaktera, ali ja kažem, nemojte razlikovati rodne od nerodnih grana, odnosno grane koje nose cvijet i grane koje ne nose cvijet. Pogledajte jednu maslinu kod koje imate normalnu agrotehniku, dakle, dali ste joj hrane, orezali ste je, zaštitili ste je, kad dođe cvatnja, toliko cvijeta ima svake godine, da kad bi se oplodilo samo 2% cvjetova, pucale bi grane. Dakle, pitanje rodni i nerodni grana je nebitno, nego treba održavati agrotehniku, prorjeđivati maslinu i ona će onda dati sigurno dobar cvijet, a da li će se maslina i oploditi zavisi od puno drugih faktora. Većina ljudi, a to su ljudi koji mislim da ne poštuju struku, prave deblo od masline grmoliko, dakle gotovo iz zemlje izlazi 3, 4, 5, 6, 7 grana, oni smatraju da je to možda bolje. To struka ne priznaje i to nije bolje iz čisto praktičnih razloga. Maslina bi trebala imati deblo visoko 1 metar, a onda će se vremenom grane od tereta vegetacije, od tereta ploda toliko spustiti na zemlju i toliko će smetati da će ih treba podrezivati. Prema tome, deblo se formira iz razloga što je puno lakše kasnije raditi, provoditi agrotehniku. Dakle, lakše je okopavati, lakše je kositi, lakše je brati, lakše je prskati. Sve je lakše kad postoji deblo visoko 80, 90, 100 cm nego kad se biljka grana iz same zemlje. Kod rezidbe voćaka, a posebno kod rezidbe koštićavi voćaka, breskva, šljiva, trešnja, višnja i tako dalje, obavezno se koriste škare za voće, rezanje. Evo, to su jedna od škara za voće, jedan drugi novi tip, evo ja koristim par godina, nije uobičajen, međutim škare moraju imati 2 sječiva, jer kod rezidbe škarama za lozu događa se to da jedna strana reže, a druga gnječi. A voće to ne trpi, posebno koštićavo voće. Kad pogledamo maslinu, mogu reći da maslina trpi svašta, ali pravi maslinar će voćku rezati sa voćarskim škarama. Dakle, ovo je sječivo, a ovo pridržava granu i grana se s ove strane nekako nagnječi, a ova strana reže. Zato su one voćarske sa 2 sječiva bolje. Kod debelih grana, dakle, ovo je efekat rada rezanja kod debelih grana vrlo velik. Dakle, stisnete granu, odrežete, ona puca.
Ja radije, iz ovog razloga što ova strana gnječi, ja radije koristim pilicu. Dobru pilicu, današnje pilice sa turbo zubom, to je rez da ostane ravan ko staklo. Prema tome, koristiti u nekim situacijama i ovo, a ko ima vremena i ko je pedantan, on će koristiti pravu voćarsku pilicu. Evo škare za grane režu te deblje grane, to obične škare ne bi lako odrezale, sa kratkim potezom one su, evo ga. Rez je prilično lijep, s ove strane se vidi da malo gnječi, s ove strane je krasno. Nekada čovjek vrlo komplicira sa prorjeđivanjem tih grana, međutim ako želite napraviti dobar učinak, onda skinite cijelu skupinu grana jednim potezom. Evo, ako budem rezao ovdje, skinit ću sav ovaj višak, prema tome jedan potez i sve smo riješili. Kod rada sa voćarskim škarama vrlo je važno da kod imalo debljih grana, granu gurnemo jednom rukom od noža. Ako namjestim nož ovdje, onda ću napraviti jedan samo pokret lijevom rukom i ta će grana puno lakše puknuti. Ovdje je rez, lijevom rukom guram od noža granu, evo ga. Dakle, deblja grana sa malim naporom je dobro odrezana. A da nije bilo onog pokreta rukom, onda je to dosta teško odrezati. To je debela grana skoro ko palac. Agencija je isplatila cjelokupni ovogodišnji iznos državne potpore za maslinovo ulje i to 4,68 milijuna kuna državne pomoći za maslinovo ulje na žiroračune 868 maslinara. Isplaćen je cjelokupni iznos državne potpore za proizvodnju u 2013. godini, odnosno 10 kuna po litri za prodane, odnosno isporučene količine kategorije ekstra djevičansko i djevičansko maslinovo ulje. Podsjetimo, poljoprivredna gospodarstva mogla su ostvariti državnu potporu za maslinovo ulje ukoliko posjeduju najmanje 30 stabala maslina, uz uvjet da do 31. siječnja 2014. godine regionalnim uredima agencije dostave prijavu prodanih količina maslinovog ulja na listu E, zatim račun ili otkupni blok, iz kojeg je razvidna količina prodanog i isporučenog djevičanskog i ekstra djevičanskog maslinovog ulja u godini za koju se podnosi zahtjev te potvrdu izdanu od strane objekta koji obavlja preradu maslina o razvrstavanju u djevičansko i ekstra djevičansko maslinovo ulje u skladu s odredbama pravilnika o uljima od ploda i komine maslina. Ovih dana se diljem Hrvatske predstavlja program ruralnog razvoja. Radi se o vrlo zanimljivom programu, to su naravno sredstva Europske unije od više od 300 milijuna eura, a taj program važi od 2014. do 2020. godine. On je zanimljiv i po tomu što ne mogu za njega samo aplicirati poljoprivredni proizvođači, nego i cijela lokalna zajednica. Više u prilogu koji slijedi. Program ruralnog razvoja 2014-2020 je program koji je Republika Hrvatska bila dužna izraditi za korištenje sredstava iz Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. Ovo je naš prvi takav program, mi smo do sad bili, dakle predpristupne programe smo mogli koristiti i ovaj program, evo se usporedbe samo radi, kroz IPARD koji smo koristili do sada i još uvijek je on u provedbi, smo imali godišnje na raspolaganju oko 26 milijuna eura, ovdje godišnje imamo 332 milijuna eura. Natječaji još nisu objavljeni, neće se niti moći objaviti još neko vrijeme, budući da fali jedan dio provedbene regulative na EU razini. Naime, mi se uklapamo u zajedničku poljoprivrednu politiku. Republika Hrvatska tamo nije sama, dakle u izradi svih tih dokumenata sudjeluju sve države članice. Dakle, programi se još nisu objavili, ali kada se objave,
moći će se javiti stvarno svi, od jedinice lokalne samouprave, jedinica regionalne samouprave, poljoprivrednih gospodarstava, tvrtki, široko. Povećati konkurentnost, omogućiti ravnomjeran teritorijalni razvoj na nivou cijele Republike Hrvatske, očuvati okoliš. To su zapravo, sad sam se osvrnula na 3 cilja koje nama stoje i u smjeru kojeg smo morali ići. To su ciljevi zajedničke poljoprivredne politike, ali oni su zapravo i naši. Nakon toga je 6 prioriteta, od kojih je svaka država članica trebala odgovoriti najmanje na 4. Mi smo uspjeli odgovoriti na svih 6 sa svim našim potrebama i onime što smo uvrstili u ovaj program. Mjere za razvoj i unapređenje mediteranskog voćarstva tema je 9. znanstveno-međunarodnog savjetovanja hrvatskih voćara, koje će se održati u Splitu od 6. do 8. ožujka. Na savjetovanju će nazočiti svi važni stručnjaci, čiji radovi i savjeti će svakako pomoći poticanju ovog sektora. Ovo događanje se svake godine organizira na području druge županije. Zanimalo nas je koliko je važno govoriti o mediteranskom voćarstvu i koji su trendovi glede sadnje i uzgoja voćnih kultura u Dalmaciji. Odgovore smo potražili od doktora Frane Strikića, zamjenika predsjednika Znanstveno-organizacijskog odbora savjetovanja. Glavna tema savjetovanja je mjere za unapređenje i razvoj mediteranskog voćarstva. Mi ćemo na savjetovanju zajedno raspraviti sve aspekte mediteranskog voćarstva i pokušati iznaći načine kako to voćarstvo unaprijediti, da našem voćaru, da našem maslinaru bude isplativija i bolja proizvodnja. Koje teme su ovako zanimljive ukratko na ovom stručnom skupu? Biće izloženo 48 znanstvenih radova. U više dana, je tako? Dvodnevni skup će se odvijati kroz 2 dana i 3. dan imamo stručnu ekskurziju, odnosno terenski obilazak, gdje ćemo posjetiti općinu Cista Provo i nasade trešnje podignute na tome terenu u Kamenjaru. Ja bih ovdje istakao posebno jedan rad načine i metode revitalizacije, odnosno vraćanja u život manje važnih, ekonomski manje važnih voćnih vrsta Mediterana, na primjeru smokve. Mi takvih voćnih vrsta imamo puno, imamo rogač, imamo šipak, imamo kaki i niz drugih voćnih vrsta koje su marginalizirane, a imaju ozbiljan potencijal i mogu dati značajne rezultate u proizvodnji. I sada ćemo vidjeti na primjeru kako su naši susjedi Slovenci revitalizirali svoje nasade smokve, a između ostalih mogu se istaknuti niz predavanja. Uz maslinu i lozu, koja voćna kultura je najviše zastupljena, odnosno koja je najmanje zastupljena na području Dalmacije? Pouzdanih podataka nema. Najsvježiji podaci koji bi se mogli koristiti, to je ARKOD upisnik, ali u ARKOD-u su upisani samo oni koji su obiteljska poljoprivredna gospodarstva. Osim njih ima niz drugih koji nisu upisani u taj sustav i njih taj sustav ne prepoznaje. Drugi izvor podataka je popis poljoprivrede iz 2003. godine, to je već 12 godina stare informacije. Pitanje je da li ih uopće možemo više koristiti. Treći način prikupljanja informacija, odnosno dobivanja informacija, su naše stručne procjene koje se temelje na obilasku terena, na razgovoru, istraživanjima. Mi obično kad govorimo o broju stabala, govorimo kad usporedimo ova 2-3 izvora, pa dođemo do neke brojke. Nažalost, jedino što se zna se da masline na našem priobalju ima negdje oko 5,5 do 6 milijuna stabala. To su relevantni podaci i oni su točni, oni su objavljeni u znanstvenim radovima. To
što neki pričaju da ima 12-13 milijuna stabala, to su neprovjereni. To su gluposti, evo jednostavno mogu kazati, jednostavno rečeno gluposti i to je tipično nepoznavanje. O drugim voćnim vrstama se vrlo malo zna o broju stabala, iza masline u priobalju druga je po brojnosti sigurno smokva, zatim tu je bajam, mandarina je vrlo brojna, iako ima ograničeni areal rasprostranjenja, ona je vrlo brojna kad promatramo broj stabala, iako zauzima male površine, i to je jedina voćna vrsta u Hrvatskoj čiju proizvodnju mi imamo samo dostatnu proizvodnju za naše potrebe i godišnje izvozimo oko 50.000 tona ploda mandarine. Evo, nama su ljudi na terenu rekli da ima sve više zainteresiranosti za sadnjom loze, za sadnjom bajama i nekih drugih voćnih vrsta trešanja. Također, dakle, postoji jedna zainteresiranost, pa evo, vi se referirajte na taj, evo, neprovjereni podatak. Isto tako nam kažite što je sa kvotama, što se tiče određenih voćnih kultura. Što se može, što se ne može saditi. Što se tiče interesa proizvođača za podizanjem novih nasada, interes postoji, to je informacija o kojoj vi govorite je relativno dobra i tako niz je tih projekata koji govore u prilog ovoj vašoj informaciji. Osim toga, značajne površine se pod voćem podižu u području polja Rastok i jezero kod Vrgorca. Tamo se sade veće se značajnije površine pod jagodom, zatim breskva, nektarina i šljiva. Malo manje kažu maslina, ali nema kvote, tako za kvote za sada ne. Čak je u našem Ministarstvu poljoprivrede sredinom prošle godine izrađen jedan prijedlog operativnog plana razvoja voćarstva i maslinarstva, posebno 2 operativna plana, jedan je za voćarstvo, drugi za maslinarstvo, do 2020. godine koji predviđa i dalje sadnju masline u našem prostoru, s tim da država, odnosno institucije ove države ne mogu davati poticaje, odnosno potpore za podizanje novih nasada. U tome smislu ljudi promatraju to da ne može se saditi još uvijek, nije ograničena sadnja, ali se ne mogu ostvariti pravo na potpore iz državnih, odnosno evropskih fondova. Može li se nekako provući, da tako kažem slikovito, kroz mala vrata putem ovog najavljivanog programa ruralnog razvoja gdje mogu aplicirati i proizvođači i jedinice lokalne samouprave? To još nije počelo, ali evo to se najavljuje. Koliko sam ja upoznat sa prijedlogom ovoga programa ruralnog razvoja, tamo je planirano potpora proizvođačima voća i maslina za uzgoj autohtonih i tradicijskih sorti. To ide u prilog ovoj priči? To ide u prilog ovoj priči i svi oni koji se bave uzgojem autohtonih tradicijskih sorti, doduše za ovu godinu, ja sam nedavno bio na sastanku u Ministarstvu poljoprivrede gdje smo o tome raspravljali, bilo je prijedloga da se za ovu godinu da potpora proizvođačima samo ugroženih sorata, ugroženih autohtonih tradicijskih sorata. Takvih potpora bilo jako malo. Mi iz struke smo zastupali mišljenje da bi trebalo dati potpore svim proizvođačima koji uzgajaju autohtone i tradicijske sorte voća i maslina, bez obzira o kojoj se sorti radilo. Sad, da li će naš prijedlog proći na Europskoj komisiji, odnosno na našem ministarstvu, pa na
komisiji, to ćemo vidjeti uskoro, ali mislim da bi se moglo kroz program ruralnog razvoja osigurati određena... Do 2020. dakle ima prostora. Tako, prostora ima, izrađeni su prijedlog operativnog plana razvoja voćarstva i posebno operativnog plana razvoja maslinarstva. I on će, koliko ja znam, oni bi trebali biti tijekom ove godine usvojeni na Vladi Republike Hrvatske i sa toga će se primjenjivati. Najavljujući savjetovanje, produljili smo razgovor o mediteranskom voćarstvu s ciljem što točnijeg informiranja i educiranja proizvođača o trendovima uzgoja te naravno načina dolaženja do sredstava. A više o svemu saznaćete na 9. savjetovanju hrvatskih voćara od 6. do 8. ožujka u Splitu, koje će, vjerujemo, polučiti kvalitetne rezultate. Poštovani gledatelji, Agencija za plaćanja objavila je, a vjerujem da vi to već i znate, da su krenuli zahtjevi, dakle koje morate podnijeti za dobivanje potpora od 1. ožujka. A mi ćemo vas na koncu emisije podsjetiti da posjetite 9. savjetovanje hrvatskih voćara u hotelu Art u Splitu. Lijep pozdrav i do gledanja!